Mac je bilo neophodno za ovo tržište, misleći na sve ex-jug republike. Mislim da je to nešto što daje, motivira muzičare, odnosno glazbenike. Kada imate tako dobre muzičare u svojoj pratnji, kada imate produkciju takvu i kada imate nekakvu nagradu koja će obilježiti jedno vaše razdoblje, gdje ste se puno trudili zajedno sa svim svojim ljudima i kao nekakav šlag na torti, nastup na Meku je nešto što se pamti dugo i nešto što će vjerojatno generacije još želite se izboriti za poziciju, makar da nastupaju na Meku, a kamoli da budu nominirani, tako da je to velika stvar za cijeli region. Privatno sam ponosan na puno toga, a poslovno sam ponosan na opstanak. Mislim, današnje vrijeme je lakše postati nego opstati. Da sam hashtag, ja bi bio samo ljubav. Ja bi si dao priznanje za strpljivost, za strpljenje. Za strpljenje, za upornost i za nekakvu konstantu. Znaš, nije bitno je li juriš 160 ili 120, bitno je da je jednaka brzina cijelo vrijeme, da nema previše oscilacije, ali život je puno oscilacija, tako da kad uspiješ ustati, onda znaš koliko si bio jak dok si letio. I imao sam moment jedne pjesme, nek te zagrali, netko sretio, nisu ljudi znali pjesmu, pjesma je bila hita, nisu znali koju pjeva. I to je bilo jedno razdoblje, interesantno onako, a onog trenutka kad sam prvi put konstatirao da su ljudi napokon spojili pjesmu i koju izvodi, onda je već počelo jedno razdoblje za mene čuđenja. Zato što je čudan osjećaj bio čut sebe na radiju, vidjeti se na televiziji, moj prijatelj iz Van Goga, Đule, njega mogu razvrnut kako hoću. I kad to pustim do daske, to mi je najbolji osjećaj, kad vozim, kad me voze, bez obzira, kad putujem, samo Van Gog. Pa imam, ali ću ga ostaviti, ne bude skriven. Dvije su mu godine tek, on se zove Mek i još je humanitaran. Uvijek mi je drago biti dio jedne humanitarne akcije. Pazite, imamo i većih veličina majici. Ovo je samo ovako da vam damo do znanja da kad kupite ovu majicu, osim što ćete dobro izgledati, puno ćete pomoći. Podržite i vi akciju, svaku akciju Meka, ne samo ove godine. Uživajte, a samo su mu, pazi, dvije godine su mu tek, a već je Mek. Vidimo se 27. januara, dođite na Mek. Produced by Sky Music.